predsjednika stranke. Na poziv ostavku Miroslava Škore, svi članovi predsjedništva Domovinskog pokreta jednoglasno su prihvatili, jer nakon svega nikakvog drugog izbora nismo ni imali. Ovim putem naglašavam da je takva odluka kao dugogodišnjim prijateljima i suradnicima bila vrlo teška. Tom činu je prethodilo gubljenje povjerenja najbližih suradnika bivšeg predsjednika koji su u velikoj većini bili njegov osobni odabir i upravo njegovom inicijativom postojali dijelom struktura Domovinskog pokreta. Za takav gubitak povjerenja baš svih najbližih suradnika, osim sestre, postoje nažalost snažni i neopitni razlozi. Čuvajući dignitet stranke, ali i samoga Škore te njegovih najbližih, unatoč silnom interesu javnosti i brojnim upitima raznih medija, nismo željeli slušati, niti govoriti o neprihvatljivim postupcima bivšeg predsjednika stranke posljednjih mjeseci, te je Domovinskog pokreta. Cijela hrvatska javnost zadnjih tjedana svjedoči neobjašnjivim promjenama u izjavama Miroslava Škore, vezanim u stvarne razloge njegove neopozive ostavke. Nisu ono s čime se želimo baviti i pozivamo članstvo da se prisjete ideje i programa koja nas je sve povezala u jednu priču o Domovinskom pokretu. Neizmjerno smo zahvalni na svemu dobrom što Miroslav Škoro napravio za ovu stranku i na svoju energiju koju uspio prenijeti na nas i povezala kroz zajedničke ideje, temeljene na zajedničkom programu. Ovim putem molimo i Miroslava Škoro da Domovinski pokret ne bude ničiji talac, pa tako ni njegov. Veze i velike zoomove konferencije, ispisati naloge i doneti hrpu naloga u Erste banku, potpisati i dati na plaćanje. Tokene si ne vraćaju mi gospođo Brajković koja je rekla da ide na godišnji, ni gospodin Škoro. Ja se slažem s njima da oni ne mogu raditi samo tokene banku, to se slažem. Da ne misli da ne zna kako ide procedura, ali mi imamo trenutno opet još uvijek blokirano poslovanje. Mi smo polo okupirana stranka, mi molim gospodina Škoru da spusti da ne smetam da dalje radimo. Ja danas ne znam koji je stanje računa. To je neprimjereno i nije neslužen častnik. Nakon svega ovoga, ima li u Domovinskom pokretu dalje mjesta za Škoru? Ne znam, teško mi reći. Ne mogu ja od njegovog imena odlučivati. Sve odluke koje donio samostalno, ja danas sam donio drugi dan, nisam ja taj koji treba odlučiti da on vidi sebe u Domovinskom pokretu ili ne. Mi ovdje se vidimo svako i nećemo odustati od toga. Gospodin Dobrović. To pitanje već odgovorili. Dakle, o njemu najviše ovisi jer vidimo da je ova situacija takva da kao da se stvari odvijaju bez racija. Miroslav Škoro obratio se danas na Facebooku, on isto moli da ovo sve prestane i pita se zašto je pokrenut postupak protiv njega pred sudom časti. Baš od vas kaže da traži objašnjenje, vas iz predsjedništva. Gledajte, ovo samo nek bude. Kad bi ovo bilo, samo ovo kad bi bilo. Kako se neko može potpisati memorandumu koji nije bez žiga i pečata? I potpisao se kao predsjednik. Ne govorimo o kaznenim prijavama, ne govorimo o insinuacijama, vrijeđanjima. To je moje osobno mišljenje i ne utičem uopće na odluke suda časti. Pa gledajte, to je, ja ću vam kratko pa može bilo ko dalje. Znači, kad vi kažete dajete nam poziv ostavku, kažete da odlazite. Da kažete na svim televizijama, meni jedan HRT, Nova TV, da se želite prestati baviti politikom, pa da sutra dan se hoćete baviti politikom, pa ćete biti, mi predlažemo počasnog predsjednika, prvi dan prihvatite počasnog predsjednika, pa onda treći dan kažete da nećete. Ja više ne znam što je Škoro, mislim, stvarno, to mora nije pitanje. A to, ja mu želim sve najbolje i njegovo, i glazbeno, i poslovno, i privatno, i pa i političkoj karijeri. Evom Tračeva, Miroslavu Škori, može li, kad će stranka, evo da kažem, prestati ovako javno, neko od vas je iskoristio taj termin, valjati se u blatu? Točno tako, evo danas sam baš bio na vašoj televiziji u 10 ujutro. Stranka, svi mi iz predsjedništva i Domovinskog odbora smo rekli da to prestane, niti smo to inicirali, niti smo to željeli, niti to radili.